Ljudi, znate šta se dogodilo? Došao je na kavu. I sad smo krenuli neki razgovor i ja ga pitan, ono, neke stvari koje sam i pripremio i sve, i on meni kaže, pa već postoje vrtići koji su besplatni. Sat na Poljani točno pokazuje vrijeme, čak se ovo i maka jednu uru sam od sebe. Dolaz ne plavi uopće. Ja ga onda pitan šta je sa ovim smradom u Brodarici pod Solarskom i Mandalinom. On kaže, šta ti je, ne smrdi uopće. Ja gledam i ne mogu vjerovati. I onda skušim.